Još jednom vas pozdravljamo ovoga puta u trećoj emisiji našeg serijala Važno je znati sa 65+. Do sada smo razgovarali o imovini, a danas govorimo o uslugama koje stari građani mogu dobiti od nadležnog centra za socijalnu skrb. Informacije smo potražili u samoj zagrebačkoj središnjici centra za socijalnu skrb, gdje nas je dočekala ravnateljica Tatjana Brozić-Perić. Naime, svi centri u Hrvatskoj rade po zakonu o socijalnoj skrbi, dakle sva prava iz tog zakona mogu se ostvariti u centrima diljem Hrvatske. Pa krenimo s materijalnim pravima. Koja materijalna prava građani starije životne dobi mogu ostvariti i kako? Materijalna prava su ona koja bi se ticala starijih osoba, značajnija jednokratna naknada, doplatak za pomoć i njegu, osobna invalidnina i nešto novo, status njegovatelja ili status roditelja njegovatelja. Tu su jasno i ostala prava, naša zajamčena minimalna naknada, čuvena socijalna pomoć, troškovi ogrijeva, naknada za troškove stanovanja, naknada za osobne potrebe korisnika smještaja, to je isto relativno važno jer kad imaju smještaj mogu dobiti određenu naknadu. Naknada do zaposlenja, to bi više vezalo mlade ljude, naknada s obrazovanjem vrijedi za mlade ljude. Kako se može ostvariti ta novčana pomoć? Svaki postupak, mi smo vezani u zakon o upravnom postupku, međutim kako mi imamo prijemne urede, svatko je dobro došao, znači svakoj neukoj stranci, svakoj stranci u problemu mi ćemo dati savjet. Ne moraju se bojati da sad moraju doći sa 50 formulara i potvrdama od javnih bilježnika, znači bio bi dobar osoban dolazak u centar. A posebno napominjem da je mjesna nadležnost po prijavi prebivališta. Znači, ako stanuje osoba kod kćeri sina, bitno je gdje je prijavljena, jer taj centar na tom području može ostvariti svoja prava. Neki postupci se voze i po službenoj dužnosti. Savjetovanje, informiranje, prepoznavanje i procjena potreba. To je onaj prvi korak, da vidimo gdje smo, što osoba želi, jer svaki korisnik mora biti uključen u sve što se o njemu radi, ne može bez njegovog pitanja. Dakle, mi nešto možemo sugerirati da je možda čak za njega dobro, a osoba može reći, ja to ne želim jer iz tog razloga. Znači, ne moraju se bojati da sad moraju sve pocrti. Sve se može lijepo u interesu korisnika napraviti i u skladu sa zakonom. U slučaju da se radi s osobama oštećenjem zdravlja, da bi ostvarili neko materijalno pravo kao što je invalidnina ili doplatak, prethodno je potrebno da se izvještači na zavodu. Kada dobijemo nalaz, ako je on u skladu s onime što mi možemo pružiti, donosi se odgovarajuće rješenje, osoba ostvaruje onda i to materijalno pravo i to od dana podnošenja zahtjeva. Od materijalnih prava i pomoći, koja je najtraženija među starijim građanima? Što se tiče materijalnih prava, najčešće se traži jednokratna naknada iz razloga jer, nažalost, većina naših starijih ljudi u mirovini ima vrlo niska primanja i ta naknada im može pokriti neku potrebu koja je hitna i koja se može udovoljiti. Ta naknada je limitirana iznosom, znači na nivou jedne osobe do 2500 kuna godišnje, ne mora biti odjedanput i tu se provodi postupak, znači to nije neko automatsko pravo. Osoba treba doći, reći, evo, kupio sam lijekove koji nisu na popisu, ne znam, imao sam, ne daj Bože, evo, izvanredni trošak pogreba za supruga i tako. To se može ostvariti, to dođu i vrlo često imamo jasno kod starijih osoba zahtjeve za osobnu invalidninu ili doplatak za pomoć i njegu, jer je to vezano uz zdravstveno stanje. Znači, ipak su češće te osobe sklonije biti bolesne ili imati umanjenu mogućnost, ne znam, kretanja, psihičkih problema, demencije vrlo često, čak Alzheimera. To su ta materijalna prava. S obzirom da dolazi zima i sezona grijanja, centar pomaže i prilikom nabavke ogrijeva.
Pomoć za nabavku ogrijeva u stvari vezana uz lokalnu zajednicu, znači prema zakonu lokalna zajednica je dužna to osigurati. U Zagrebu je to vrlo oduvijek vrlo dobro rašireno, nema nikakvih problema, mogu se dobiti ili drva ili određena novčana pomoć u iznosu koji je vezan uz osnovice. Sad je to 800 kuna, odnosno 3 kubika drva. Međutim, mi nismo tako, mi razumijemo da se u Zagrebu više baš ljudi ne griju na drva, tako da nije problem dobiti ovaj novčani dio. A diljem Hrvatske, kako koja lokalna zajednica ima mogućnosti, tako se suklađuje sa Zakonom o socijalnoj skrbi. Kada je riječ o uslugama, centar ih nudi nekoliko. Starije građane najviše zanimaju savjetovanje i pomaganje, pomoć u kući, boravak i smještaj. Savjetovanje je važno jer oni doista mogu za svaku situaciju koju se u životu nađe doista doći po savjet. Jer u centrima uvijek rade pravnici, socijalni radnici, psiholozi, pedagozi nisu toliko za starije osobe, ali i pedagozi su nam tu. Puno smo govorili o ugovorima o doživotnom i dosmrtnom uzdržavanju koji često mogu otvoriti put materijalnom zlostavljanju starijih osoba. Pretpostavljam da savjetovanje u tom području također ulazi u vaše savjetodavne usluge. Na tribinama važno je znati sa 65+, koje je vodio Hrvatski pravni centar i Centar za socijalnu skrb je također zauzeo stajalište da se uvijek daje prednost ugovoru o doživotnom uzdržavanju nad ugovorom o dosmrtnom, jer kod ovog drugog imovina uzdržavane osobe prelazi na davatelja uzdržavanja odmah prilikom potpisivanja ugovora. Odlično pitanje. To je vrlo često pitanje i oko tih ugovora se napravila jedna dosta velika akcija i to nije loše. Ljudi su puno bolje informirani. Ti ugovori sami po sebi nisu loši. Ti ugovori postoje od rimskog prava, prema tome sam ugovor naravno da nije loš. Loši su ljudi koji ga dobro ne izvrše. Znači, naši stariji građani možda kreću iz one pozicije pošteno, on je meni rekao, ja sam njemu. Međutim, jako dobro treba čitati odredbe. Vidla sam ih na stotine, proširiti odredbe onoga koji daje uzdržavanje obaveza njegovih. Znači, ne treba napisati hrana, odjeća, obuća. Može se to napisati na cijeloj stranici što su obaveze, pa će biti manje nerazumijevanja u slučaju kada dođe do toga, ja više ne bi. Onda je tu nezgodno jer tu postoji naravno i naknada štete. Ukoliko se ugovor raskida nakon, 2-3 godine izvršavanja, i onaj koji ga daje i onaj koji ga prima moraju tu doći do neke nagodbe jer onaj koji daje nešto već uložio. A onaj koji prima možda nije zadovoljan s time što je dobio. Dolaze li vam u centar ljudi koji se žale da su prevareni ugovorima o uzdržavanju? Naravno, znam da ne možete govoriti o konkretnim slučajevima. Ponovo ću reći, jako dobro pitanje. Dolaze. Međutim, tu ima više situacija. Znači, oni primjeri koji su doista svakome nekako vidli, neki zločesti susjed uhvatio stariju osobu, nešto su potpisali, ima i toga, ali ima jedna druga pozicija koju smo mi uočili, da se unutar obitelji dogode situacije sa ugovorima koji možda nisu na dobrobit tog starijeg člana koji onda je ili majka, ili otac, ili sestra, brat, teta, koji možda između više djece odabrao je jedno dijete s kojim će sklopiti ugovor, jer imovina koja kad se po ugovoru, znači kad osoba umre, ona više ne ide u nasljeđivanje, to je gotovo. Znači, ugovor o doživotnom uzdržavanju vrijedi do smrti te osobe i onda se on izvršava. Tako da ljudi dođu obitelji. Tu smo se malo iznenadili da ne bi ono u javnosti uvijek ti zločesti susjedi iskakali. Ima, dogodi se. Ali ima tih situacija u obiteljima koje baš nisu sve uvijek u korist osobe koja je to potpisala. I tu su najranjiviji jer svojima vjeruju. I neka i tu dođu. Mi ćemo, dakle, socijalni radnik i pravnik će timski to odlično ga provesti kroz taj ugovor. Mada je javni bilježnik kad ga zaključuje i sudac dužan upoznati osobu što potpisuje. Znate, na sudu je to drugačije. Kod nas ipak sjednu u sobu,
imaju svoje vrijeme i mi to možemo puno lakše razjasniti, naročito da shvate da to nije ono, ja više ne bi. To se raskida na način na koji se i sastavio. Kako naš gledatelj ili gledateljica može ostvariti pravo na pomoć u kući? Tko zapravo ima pravo na tu pomoć? Kao i uvijek mora doći ili osobno ili netko od članova obitelji ili mi čak i po službenoj dužnosti ukoliko vidimo u obitelji da je tako nešto potrebno. To je usluga koja se priznaje starijoj osobi kojoj je prema procjeni Centra za socijalnu skrb zbog tjelesnog, mentalnog, intelektualnog ili osjetilnog oštećenja, privremenih ili trajnih promjena u zdravstvenom stanju potrebna pomoć druge osobe. S obzirom da smo malo prije razgovarali o tim ugovorima, dobro je znati da je to kad osoba ima zaključen ugovor, to je indikacija kod koje mi ne možemo priznati određena prava jer se podrazumijeva da je osoba sebe osigurala. Znači, usluga se pruža ako korisnik nema mogućnosti da mu pomoć osiguraju roditelji, bračni drugi, djeca. To mi ispitujemo kroz razgovor, kroz izjave, nije to neki policijski postupak. Ako nema sklopljen ugovor o doživotnom ili dosmrtnom uzdržavanju, čak postoji izjava gdje se to i potpiše, i ukoliko je na području prebivališta korisnika to moguće osigurati prema odredbama Zakona o socijalnoj skrbi. Danas se teži tomu da osoba što duže boravi u svojem stanu, u svojoj kući i okolini u kojoj je živjela. Uostalom, i pomoć u kući ide u smjeru deinstitucionalizacije. No u jednom trenutku dobar dio starijih osoba će ipak zatrebati nešto više od toga, nešto što ne mogu dobiti u svojem domu. Tada im treba smještaj jer ne mogu više živjeti sami ili čak ne mogu živjeti s obitelji. Što se tiče smještaja, postoje naši gradski domovi, postoje domovi ustanove socijalne skrbi, postoje privatni domovi, postoje udomiteljske obitelji. Ta mreža je dosta razgranata i postoje ta mreža ustanova i to je sve objavljeno na stranicama ministarstva. Osoba si može samo osigurati smještaj, ne mora doći u centar, može doći u dom, može dati zahtjev. Ako ima mogućnosti plaćanja, mogu jasno i pozivaju se djeca, odnosno obveznici uzdržavanja da sudjeluju u tom plaćanju. U domu potpisuju jasno i ugovor. A ukoliko nemaju tih mogućnosti, mogu biti smješteni temeljem rješenja centra gdje će nakon provedenog postupka im se odobriti da budu smješteni u određenom domu, a da će razliku ili čak cijeli smještaj plaćati ministarstvo. Kada govorimo o boravku, pretpostavljam da je to neka blaža varijanta smještaja. Tako je. Boravak je isto usluga koja je u stvari prepoznata kroz ovaj oblik deinstitucionalizacije. Znači da bi ipak osoba barem na večer ili u kasnije popodne dolazila kući u svoje okruženje, družila se sa svojim ukućanima. Tako da se boravak isto može priznati i temeljem rješenja centra, a može se i privatno. Obiteljski privatni domovi koji isto tu uslugu pružaju, koji su na tržištu, imaju svoje određene cijene za to. I to je jako dobra stvar. Nekad u šali znamo reći idu u vrtić za odrasle. To je dobra stvar jer oni dok im njihova djeca ili unuci ili već ko radi, oni su lijepo na sigurnom, imaju prehranu, imaju sve što treba imati za animaciju, tjelesne aktivnosti i onda ih se predvečer odvede kući gdje su opet među svojima. Jesmo li propustili našim gledateljima skrenuti pozornost na nešto što je izuzetno važno, a malo se o tomu govori? Ovdje se ne radi toliko o usluzi, ovdje se radi o jednom institutu koji je vezan uz Obiteljski zakon. Ja sam imala evo i priliku godinama raditi na tom području, znači skrbništva. Tu se događaju velike promjene. Skrbništvo je u stvari oblik zaštite osobe koja zbog svojih smanjenih sposobnosti ne može sama brinuti za sebe, ali ne na ovaj način fizički, nego u stvari ne može se zastupati. I tu je u prijedlogu novog Obiteljskog zakona, koji ovaj tren još nije u e-raspravi, ima dosta promjena na način vršenja tih skrbničkih dužnosti, na način lišavanja starih osoba i svih drugih osoba sudskog lišenja poslovne sposobnosti. Tu se razvijamo prema modernijem obliku, jer nekada je nekako to
bilo možda i krivo, svaka osoba koja nešto ne može mora pod skrbništvo. Naravno da ne mora, znači skrbništvo mora biti samo oblik zaštite onog dijela što čovjek ne može sam raditi. Sve drugo što može, on mora raditi sam i odlučivati sam. Tu je, mislim da smo čak u nekakvim procjenama da je Hrvatska imala oko 16.000 osoba potpuno lišenih poslovne sposobnosti. Taj broj se smanjuje, jasno da se to preispituje i da se ide na skrbništva koje su samo u određenom, znači mi to kažemo djelomično lišenje, samo za to, to, to i to. Sve drugo radi sam uz potporu, uz savjet pomaganja. Ravnateljici Zagrebačkog centra za socijalnu skrb Tatjani Brozić-Perić zahvaljujemo na izdvojenom vremenu. Vas, poštovani gledatelji, pozivamo da nas i dalje pratite. Doviđenja. Emisija je snimljena u sklopu projekta Važno je znati sa 65+, kojeg provode Hrvatski pravni centar i Centar za socijalnu skrb Zagreb u suradnji sa Sindikatom umirovljenika Hrvatske, Gradskim društvom Crvenog križa Zagreb i udrugom Radio Mreža. Projekt financira Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Za sadržaj ove emisije odgovorni su isključivo suradnici projekta.